Ove scene planetarno su proslavile mladog kubanskog glumca, zvijezdu mnogobrojnih telenovela Williama Levija. Iako je snimio brojne serije, najnovija je izazvala golem interes i u SAD-u gdje je postala pravi hit. Latino TV novele nisu poput američkih koje traju vječno. Mi imamo početak i kraj. Morate proći kroz sav show plakanja, patnje i želite da se nešto dobro dogodi, tako da ćete ipak vidjeti sretan kraj. No ne krije svoje daljne ambicije. Kao glumcu raditi u Hollywoodu je moj najveći san. Tome bi mu mogla pomoći i nova prijateljica Jennifer Lopez. Supruga ga je ostavila vrlo brzo nakon izlaska izazovnog spota koji je snimio s divom, a navodi se i kao jedan od razloga razvoda same Lopez. Nije teško kad imate kraj sebe Jennifer Lopez koja pjeva tebi i pleše za tebe i kad zajedno snimate u Cancunu. To je prilično jednostavan posao, no ona je dobra žena, stvarno dobra žena. Video je sjajan i bilo je jako zabavno raditi s njom. Ona je vrlo prizemna osoba i iznimna žena. Uvijek je nasmijana i sretna, sjajna je. Glumac je progovorio i o optužbama za silovanje maloljetnice. Slučaj nikada nije došao do suda. Teško je to. Mislio sam, dovraga, što se to događa. No to je život. Sve u životu je dobro iskusiti i Bog te uvijek poduči nečemu. Moraš to tako gledati. Događa se. Tako da sam nastojao iz svega naučiti nešto. Hit seriju s Levijem Pobjeda ljubavi možete pratiti i na Novoj TV, kao i daljne zaplete privatne sapunice kubanskog Brad Pitta.